ja sam Ana Pernar, učenica 8. razreda osnovne škole Budaševo Topolovac Bušće, a za lektiru u rujnu čitala sam roman Oblak čvoraka, autorice Ivane Šojat. Knjiga mi se jako svidjela i sad ću vam ukratko ispričati što se to u njoj događalo. Dakle, rata se vrti oko glavne junakinje, 14-godišnje Lucije i njezinih prijatelja koji su žrtve verbalnog i cyber nasilja. Lucija je obična djevojčica koja ide u 8. razred i nije zadovoljna svojim fizičkim izgledom, a tome su najviše krivi njezini razredni kolege koji ju svakodnevno zatrpaju različitim uvredama na temelju njezinog izgleda. Lucija ima jako dobar odnos sa svojim roditeljima, ali nije im htjela reći što joj se događa u školi, iako bi oni bili na njezinoj strani. Isto takve scenarije u školi proživljavaju i njezini prijatelji, ponajviše najbolja prijateljica Ružica i Siniša, s kojim se sprijateljila upravo iz razloga što imaju jednaku poziciju žrtve nasilja. Oni moraju pisati testove i zadaće tim razrednim predatorima koji ih smatraju kao svoj plijen. Vođa nasilnika je Sanda koja nosi markiranu odjeću, uvijek ima lijepu frizuru i svi žele izgledati kao ona. Jednog je dana Lucija otišla kod Ružice i Ružica joj je pokazala kakve sve ružne objave Sanda i njezino društvo postavljaju na društvene mreže o njima. I Lucija je tu odlučila tome stati na kraj, više nije htjela trpjeti. Odlučila je okupiti sve žrtve i Created using Powtoon.